A ono što je bitno, što smo zaključili, dali podršku našem klubu zastupnika u traženjima za raspuštanje sabora. Glavni odbor kao najviše tijelo SDP-a je zaključio da je ova vlada nepopravljiva i da ona neće postati bolja ako kao po traci izmijenimo još pokojeg ministra ili ministricu, nego da zapravo je vlada potrošena i da treba otići. Vlada je doslovce nepopravljiva, pokazalo se svo upravljanje u zadnjih nekoliko godina da zapravo ne barata dobro upravljanjem niti u mirnodopskim uvjetima, a kamoli ovim kriznima, a da ovi krizni koji se doista nakupilo više ne mogu biti alibi za političko neuspješno djelovanje. Posljednje, treća točka dnevnog reda je bio financijski izvještaj SDP-a za 2021. godinu. Mi imamo naprosto neke i unutarstranačke obveze. Mi smo zaključili, kada smo razmotrili financijski izvještaj, da unatoč održanim lokalnim izborima, kao što znate, prošla godina je bila izborne godine su uvijek za stranke dosta financijski izazovne, da tako kažem. Mi smo održali stabilne stranačke financije, isprihodovali smo 0,6% više nego što smo planirali, a rashodovali smo 3,2% manje nego što smo planirali. Stoga i planirani manjak koji je bio 3,7 miliona kuna smo ostvarili u 2,4 miliona kuna, znači unatoč izborima smo bili šparni nego što smo mislili da ćemo biti šparni. Ono što je za nas kao SDP bitno je da redovito ispunjavamo sve svoje obveze prema svim dobavljačima i svima. Redovito plaćamo kredite i za negdje do konca, kao što sam rekla, u prosincu kada smo usvajali financijski plan, do konca 2023. bismo trebali otplatiti sve kredite i ovu super izbornu 2024. godinu krenuti doista ne samo politički posloženi, nego i financijski do kraja potpuno konsolidirani.